Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Torte od čokolade mnogima su najbolje torte, a danas ću pripremiti jednu kojoj nećete tako lako odoljeti. Ova torta od čokolade prožeta je fantastičnim okusom naranči i vjerujte mi na riječ, kao stvorena je za uživanje. Na ukusni svježe ispečeni domaći biskvit stavili smo osvježavajuću kremu od čokolade, vrhnja i narančine korice, te sve završno posipali kakaom u prahu. Idemo na posao, a vi mi se pridružite i pogledajte kako napraviti ovu odličnu tortu. Za biskvit trebamo jaja, šećer u prahu, kakao, brašno, prašak za pecivo, maslac, malo soli i rum. U posudu za miksanje razbit ćemo jaja, idu cijela. Jajima ću dodati šećer u prahu i sol i to pijenasto izmiješati. Kad ste dobili gustu smjesu, ubacite pola količine brašna, pola količine praška za pecivo, pola kakaa i pola maslaca i sad ćemo to sve izmiješati. Vrijeme je da dodamo drugu polovicu sastojaka. I umutimo biskvit do kraja. Biskvit je spreman za pečenje. Namastit ću kalup za torte. Ovaj moj je promjera 26 cm. Ako želite da vam biskvit bude deblji, uzmite kalup manjeg promjera. Za namašćivanje koristim maslac, a vi možete koristiti bilo kakvu masnoću. I stjenke treba dobro namazati. Zatim ću kalup posuti sa brašnom i idem iznad sudopera. Lupkajte po kalupu sa strane da se brašno lijepo rasporedi. Višak izbacite u sudoper i kalup je spreman. Prebacit ću smjesu u kalup. I razmazati je ravnomjerno po dnu. Povucite je sve do rubova kako bi biskvit dobio lijepi kružni oblik. Evo, mislim da će ovo biti u redu. Biskvit sada ide na pečenje. Biskvit se peče u zagrijanoj rerni na 180 stupnjeva 20 minuta. Pečnica je odzvonila. Evo našeg biskvita. Maknut ću stjenke kalupa. Vrlo se lako odvajaju. Malo ću proći sa nožem da se lakše odvoji. Budite pažljivi jer je sve vruće. I podići stjenke. Evo ga, biskvit ostavljam da se ohladi 15 minuta. Prebacit ću biskvit na stalak i preokrenut ću ga. Evo ga. Da bi biskvit bio sočniji, natopit ću ga sa rumom. Baš ga brzo upija. I fino miriši. Stavit ću biskvit sa strane da se potpuno ohladi. Za kremu trebamo koricu od naranči, tamnu čokoladu, slatko vrhnje, jaja, šećer u prahu i malo soli.
U posudi na štednjaku otopit ću čokoladu u vrhnju. Prvo sipam vrhnje, a zatim ću u njega natrgati čokoladu da se prije otopi. Ovo je stvarno puno čokolade. Tako. Uključujem štednjak da se čokolada počne topiti. Ja ovo radim na srednje umjerenoj vatri. Evo, čokolada se počela topiti. Sve dobro miješajte. Evo, smjesa se počela povezivati. Najbolje bi bilo da ovo radite u vatrostalnoj posudi kao i ja. Kad se čokolada otopi, maknite posudu sa strane. Ova naša je gotova. Gasim štednjak i stavljam čokoladu da se ohladi. Naranče ću oprati. Malo ocijediti. Obrisat ću ih i vratiti u posudu. Sada ću naribati koricu naranči. Kao što možete zamisliti, cijela kuhinja je fino zamirisala. Naribala sam koricu od naranče. Ima je dosta. A oribane naranče iskoristit ćemo za sutrašnji doručak. Odvojit ćemo bjelanjke od žumanjaka. Od dva zadnja jaja iskoristit ću samo bjelanjke, a žumanjke ću upotrijebiti za izradu tjestenine. Stavljam ih u posebnu čašu. Žumanjke ću izraditi sa pola šećera u prahu. Dodat ću i sol. I sve staviti miješati. Kad ste dobili gustu smjesu, isključite i unutra dodajte naribanu koricu naranče i čokoladu. Pogledajte koje su ovo unutra prekrasne boje. Uključite mikser da dobijete homogenu smjesu. U ovoj posudi su se izmiješali fini mirisi čokolade i naranče. Sada ću izraditi snijeg od bjelanjaka. U snijeg ću dodati ostatak šećera u prahu i nastaviti miješanje. Dobili smo čvrsti snijeg. Ovaj dio ću skinuti sa lopatice. Evo ga. I sve je spremno za završno miješanje. Prebacit ću dio bjelanjaka u čokoladnu smjesu i to ručno izmiješati. Miješajte malo energičnije kako u smjesi ne bi ostali mjehurići. Pazite i na grudice. Sjedinila sam prvu turu snijega, a sad ću dodati drugi dio. Svakako pazite da ne dodajete preveliku količinu odjedanput. Na taj način će se smjesa lijepo izmiješati. Smjesa je već dosta narasla i baš me mami da je probam. Ali moram biti karakter. Naša smjesa je gotova. Sa papirom koji ću umočiti u ulje, proći ću stijenke našeg kalupa i dobro namastiti. To će nam pomoći da se prilikom hlađenja naša torta ne zaljepi za njega. Evo ga, kalup je spreman.
Prebacit ću ga preko biskvita i zategnuti. Tako. I sada na ovo izliti krem. Tada! Torta je spremna za hlađenje. Stavljam je u frižider da se ohladi preko noći. Torta se ohladila i sad ću je ukrasiti sa kakaom u prahu. Uklonit ću stjenke kalupa. Evo ga, naša torta je spremna za posluživanje. Tortu sam narezala i poslužila. Prilično sam zadovoljna kako je ispala i sad je vrijeme za uživanje. Baš je božanstvenog okusa. Čokolada se u ovoj kremi savršeno prožela s narančinom koricom, a ova dva okusa nevjerojatno se skladno nadopunjuju. Krema se topi u ustima, a posipani kakao u prahu samo naglašava njezin okus. Ne treba zaboraviti niti ukusan domaći biskvit koji je baza svake vrhunske torte, a ovaj je prožet finim okusom ruma i kakaa. Ako vam se svidio naš današnji recept, lajkajte ga, šerajte i besplatno se prijavite na YouTube kanal Recepture kako bi vam i dalje stizali naši fini recepti. Ovaj i ostale recepte iz naše kuhinje potražite na web stranici receptura.com. Bye!